Gospodine župane, prepoznali ste kvalitetnu vrijednost Shift konferencije koja se u Splitu priređuje početkom lipnja mjeseca. Pa tako je, upravo ova Shift konferencija je od ogromnog značenja i za grad Split i za Splitsko-dalmatinsku županiju, jer znači okuplja mlade informatičare iz Hrvatske, iz Europe, pa i svijeta. Okupi se gotovo 1500 tih mladih ljudi. Mi kao Hrvatska moramo tražiti znači svoju, da tako kažem, nišu u tom važnom industrijskom sektoru IT tehnologija i zbog toga mi u županiji podupiremo ovu Shift konferenciju, godišnje pomognemo sa nekih 180.000 kuna za njeno održavanje. Mimo toga imamo 6 znači programskih mjera kojima potičemo upravo taj dio tehnološkog razvoja inovacija i tu godišnje znači odobrimo oko 35 znanstvenih projekata u koje ulažimo oko 2 milijuna kuna. Mimo ovog, znači, imamo i 10 programa i projekata sa Splitskim sveučilištem u koji također ulažimo oko 1,5 milijuna kuna, primjerice sa medicinskim fakultetom radimo projekt gluhe sobe, znači za proizvodnju novih slušnih aparata. Sa FESBOM ovdje u Splitu radimo znači program robota koji čiste industrijske podove, isto tako sa PMF-om neke znanstvene projekte i u taj dio, kao što sam rekao, ulažemo godišnje oko 1,5 milijuna kuna. Spomenuli ste kako su vrlo bitne za promociju pa i u turizmu informacijske tehnologije. Dobro ste tempirali ovaj događaj pred početak glavne turističke sezone. Pa tako, ovo je znači događaj koji se tradicionalno odvija koncem svibnja ili odmah u prvim danima 6. mjeseca prije one, da tako kažem, špice turističke sezone. I važno je, znači, tu će doći oko 1500 mladih ljudi mahom izvan Hrvatske i koji će sigurno ponijeti jednu lijepu emociju, jedan lijepi doživljaj ovdje iz našeg Splita kad vide Dioklecijanovu palaču i sve ove, znači, naše kulturne i prirodne ljepote, da će biti sigurno jedan promotor daljnjeg uspješnog razvoja našeg turizma.